my name is Maras, Gordan Maras. A to zna gospodin Plenković vrlo dobro i namjerno ovdje omalovažava zastupnike, 238 je članak povrijeđen, nije skupio hrabrosti odgovoriti mi zašto je 300 000 ljudi, pretežito mladih, otišlo iz RH, nego se sad kukavički referira kada mu ne mogu odgovoriti. Vaše je da zaštitite zastupnike, a ne dopustite ovako bahato ponašanje premijera u Hrvatskom saboru. Hvala vam lijepo.